U novom broju novosti. Dio građana Škabrnja okrenuo je leđa potpredsjednici vlade Anji Šimpragi. Nositelj općinske vlasti njezinu stranku nazvao je zločinačkom, a gradonačelniku Vukovara odjednom je sporno polaganje vijenaca za sve civilne žrtve rata. Kako prekinuti dugogodišnje parazitiranje desnice na dehumanizaciji pripadnika srpske manjine. Istražujemo zamke prikrivenog oglašavanja. Prošlotjedni primjer objave oglasa Zagrebačkog holdinga na T-portalu o odvajanju otpada najbolje ilustrira takozvano native oglašavanje, rijetko besprizoran bastard marketinga i žurnalizma koji ide na štetu potonje profesije jer je riječ o plaćenim tekstovima. Osim što zavarava čitatelje, involviranost javnih financija u toj raboti dodatno produbljuje problem. Možemo li brže? Zagrebačka vlast pokušava odgovoriti na višegodišnje infrastrukturno, financijsko i upravljačko zapuštanje kulture, ali kašnjenja do kojih je pritom došlo, osobito u pogledu izbora Emine Višnić na poziciju nove pročelnice Gradskog ureda za kulturu, daleko su od dobrog ulaska u suočavanje s nagomilanim problemima. Čitajte novosti.